Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na sat latinskog jezika. Ja sam Barbara Turin, a naša današnja video lekcija je namijenjena za učenike prvog razreda klasične gimnazije i to za nastavljače. Tema nam je Cezar i njegovo djelo Komentari de Bello Gallico. Pa možemo početi s radom. Na početku svakoga sata mi određujemo odgojno-obrazovne ishode za taj sat. Dakle, što ćemo nakon ovog današnjeg sata moći napraviti? To je što ćete vi moći napraviti, pa krenimo redom. Moći ćete uočiti složenije gramatičke oblike riječi i njihove odnose. Ovdje prvenstveno mislim na zavisno složene rečenice. Zatim moći ćete uočiti i raščlaniti riječi latinskog porijekla koje se susreću u svakodnevnom životu, ali povezane su sa sadržajem koji se danas obrađuje. Osim toga, moći ćete razumjeti sadržaj i prevesti izvorni latinski tekst. Moći ćete isto tako imenovati i opisati ključne osobe ili pojmove koje su povezane sa Cezarovim stvaralaštvom. I još prije stavimo današnje gradivo u kontekst. Naime, do sada ste u jeziku obradili konstrukcije i pravilo consecutio temporum, dakle pravilo upotrebi konjunktiva u zavisno složenim rečenicama. Sve to nam otvara put da se bavimo upravo zavisno složenim rečenicama, ali u stvari složenijim tekstovima u latinskom, odnosno originalnim tekstovima. Civilizacijski bavili smo se krajem republike i početkom carstva. Današnja tema nam je Cezar, odnosno njegovo djelo De Bello Gallico. E sada, vrijeme je da se malo podsjetimo ključnih trenutaka u Cezarovom životu. Ovaj QR kod i ova poveznica će vas odvesti na jedan vrlo kratak film o Cezaru kako biste se upravo toga i prisjetili. Tako da možemo nastaviti nakon toga dalje. Sada, kada smo se prisjetili najbitnijih događaja u Cezarovom životu, možemo se posvetiti i našem današnjem dijelu, odnosno glavnoj temi današnjeg latinskog sata. A to je Cezarovo djelo Komentari de Bello Gallico. To su svojevrsni ratni memoari Cezara, odnosno njegovog osvajanja Galije. Sastoji se od 7 knjiga i pokrivaju područje od 58. godine do 52. godine prije Krista, gdje on postepeno pokorava Galiju. Postepeno, znači, bilo je nekakvih uspona i padova i on te padove ne skriva, međutim, nalazi za njih opravdanje ili ih čak umanjuje. Sada ćemo u vrlo kratkim crtama vidjeti što u svakoj knjizi opisuje. U prvoj knjizi pokriva godinu 58. upravo ovu početnu, prije Krista opisuje sukob sa Helvećanima. Zašto je to bitno? Zato što je on iskoristio taj sukob kao izgovor za pokretanje rata. U drugoj knjizi bavi se, naravno, jer do toga mora doći kada pokoravate određena plemena ili narode, mora doći do pobune, pa se on bavi pobunom tih galskih plemena. A u trećoj knjizi opisuje sukob s narodima na Atlantskoj obali. U četvrtoj knjizi Cezar opisuje operacije protiv Germana, oni koji su prošli Rajnu, i zanimljivost je da ovdje i svoju ekspediciju protiv Britanaca opisuje, isto nastavlja s tim i u petoj knjizi. Međutim, za petu i šestu knjigu sam vam htjela staviti da se on u stvari bavi područjem koje nazivamo Galija Belgica, odnosno tamo su plemena pružila dosta veliki otpor, ali isto tako i Cezar nemilosrdno na njih napao. Sedma knjiga je posljednja knjiga i pokriva 52. godinu prije Krista. Tu u stvari dolazi do puno veće, opće bismo rekli, pobune galskih plemena na čelu sa Vercingetorixom, koji je u stvari bio kralj Arverna. I tu, eto, osim te pobune, opisuje ključnu bitku, to je bitka kod Alezije, isto tako zarobljavanje Vercingetorixa i eto, kraj tog pohoda. E sada, u čemu leži važnost Cezarovog dijela Komentari de Bello Gallico? Pa u tome što on opisuje, osim bitaka, i geografsko područje gdje se, dakle, on borio. Osim toga, on opisuje i narode, pa govorimo da on ima iznosi geografske i etnografske podatke. Dakle, o narodima koji su tamo živjeli. Govorim prvenstveno o Galima, Germanima i Britancima. Dakle, on ne opisuje samo još jedanput te ratove, nego i, recimo, običaje tih naroda, religiju tih naroda. Pa eto, o njima znamo puno više zahvaljujući tim spisima.
Što se tiče samoga stila, budući da naziv tog njegovog dijela u sebi sadrži ime komentari, onda možemo reći da je to svojevrsna mješavina komentara, dakle tih nekih grubih bilježaka koje nisu jezično najukrašenije, ali onda poslije kao da ima više vremena pozabaviti se da ih ukrasi, pa onda govorimo da ima nešto ukrašeniji stil pisanja. Osim toga, piše u trećem licu, tako da daje nekakav dojam objektivnog povjesničara u tom svom dijelu. On kao odvaja se od svojeg ja, ne stavlja sebe u prvi plan, nego sebe stavlja u te povijesne događaje kao nekakav neovisni lik. Evo nas i kod teksta. Budući da je ovo sad posvećen tom dijelu, odabrala sam upravo sam početak Cezarovih komentara o Galskom ratu, pa ćemo prvo ga zajedno i pročitati. Gallia est omnis divisa in parte stres, quarum unam inculunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae, nostra Gallia appellantur. Hi omnes lingua institutis legibus inter se differunt. Gallos ab Aquitanis garumna flumen, ab Belgis matrona et sequana dividit. Horum omnium fortissimi sunt Belgae, propterea quod accultu atque humanitate provinciae longissime absunt. Minimeque ad eos mercatores saepe comeant, atque ea quae ad effeminandus animos pertinent important. Proximique sunt Germanis, qui transrenum incoont, quibuscum continenter bellum gerunt. Quade causa Helvetii, quoque reliquos Gallos virtute praecedunt? Quod fere quotidianis proelis, cum Germanis contendunt, cum aut suis finibus eos prohibent, aut ipsi in eorum finibus bellum gerunt. Napravit ću malu pauzu između teksta i razumijevanja teksta, tako što ćemo malo popričati o riječima, odnosno latinske riječi, kako su se odrazile danas u hrvatskom ili u nekom stranom jeziku koje vi znate. Izvadila sam vam 5 riječi, evo, partes, tertiam, institutis, legibus i humanitate. Ajmo prvo vidjeti kako se navode u rječniku, a onda kako su se odrazile u hrvatskom, odnosno gdje možemo te isti korijen naći u hrvatskim riječima. Partes dolazi od pars partis femininum, dio, pa onda nešto može biti kakvo. Parcijalno, djelomično, tako je, a ovdje vam je i engleski part, što znači dio. Tertiam dolazi od tertius tertia tertium, pa imamo jednu grupu djelatnosti koje se nazivaju tercijarne djelatnosti, treće djelatnosti. To znači da imamo i prve i druge. I imamo primarne i sekundarne. I sve te djelatnosti, nazivi njihovi, naravno dolaze iz latinskog od primus prvi, secundus drugi i tertius treći. Dakle, ovo su treće djelatnosti. Institutis dolazi od latinske riječi institutum, instituti neutrum, što znači običaj. Ovo sam vam baš uzela riječ iz teksta i vrlo jednostavno ovaj isti korijen imate i u hrvatskom u institucija, tako je. Legibus dolazi od lex legis femininum, što znači zakon. Pa ako je nešto po zakonu, onda je to legalno, tako je. A osoba koja se pridržava zakona jest legalist. Humanitate dolazi od humanitas, humanitatis femininum, isto iz teksta riječ, ljudska priroda. I onda, koje hrvatske riječi imaju ovaj isti korijen? Humanost, humanistika. I sve u sebi, i latinska ova humanitas, odnosno humanost, humanistika, imaju korijen homo, što znači da su okrenute čovjeku. Evo sad kad smo malo se pozabavili riječima, možemo se pozabaviti i razumijevanjem teksta. Dakle, provjerit ćemo jesmo li razumjeli o čemu tekst govori. Pitanja su na hrvatskom, odgovori su nam iz teksta na latinskom, pa ćemo vidjeti da li to možemo nekako prevesti na hrvatski. Prvo pitanje jest na koliko je dijelova podijeljena Galija. Vrlo jednostavno, in parte stres, na 3, tako je. Sljedeće pitanje je kako se zovu stanovnici prvog dijela, a kako drugog.
Kaže odgovor unam inkulund Belgaj. Znači, jedan dio naseljavaju Belgijanci. Aliam Akvitani. Drugi, Akvitanci. Super. E sada, treće pitanje je kako se zovu stanovnici trećeg dijela? Ali kako se zovu prvo na latinskom, a kako na svom jeziku? Tertiam qui ipsorum lingua Celtae, znači ipsorum lingua, po jeziku njih samih je tako, se nazivaju Celtae, nostra, misli se nostra lingua, a taj nostra Cezar kaže za naš jezik, a to je latinski, to je njegov jezik latinski, Gali appellantur. Dakle, po latinskom se nazivaju Gali, a po jeziku njih samih Kelti, tako je. Sljedeće pitanje jest po koje se tri stvari ti narodi međusobno razlikuju. Lingva, institutis, legibus, inter se differunt. Dakle, po koje tri? Lingva, po jeziku, institutis, običajima i legibus, zakonima. Sljedeće pitanje je koja rijeka Gale odvaja od Akvitanaca, a koje dvije od Belga? Galos ab Aquitanis garumna flumen. Dakle, koja rijeka ih odvaja od Akvitanaca? Garumna, tako je, a to je Garona, a Belgis matrona et sekvana dividit. Znači, od Belgijanaca, matrona i sekvana, a to su u stvari Marna i Sena. Super. Sljedeće pitanje je koji su od njih najhrabriji? Horum omnium fortissimi sunt Belgai. Od njih svih najhrabriji su Belgijanci, tako je. A posljednje pitanje je zašto su oni najhrabriji? I odgovor leži ovdje. Quod acultu atque humanitate provinciae longissime absunt. Longissime absunt najudaljeniji su. Quod zato što? Zato što su najudaljeniji. A od čega? Acultu od uglađenosti, atque humanitate i ljudske prirode, ako ćemo koristiti prijevod iz prethodnog dijela naše lekcije danas, i to čega? Provincije, tako je. Dakle, u stvari oni su najhrabriji zato što su najudaljeniji od nekakvog rimskog običaja koji se njeguje u provinciji. Odgovor na naše posljednje pitanje je bio u obliku uzročne rečenice. Pa ćemo sada iskoristiti malo vrijeme da bismo se teoretski upoznali s uzročnim rečenicama kako biste ih znali kasnije prepoznati i dobro prevesti. Nema puno teorije. Oni imaju veznike s indikativom i s konjunktivom. Veznice s indikativom su ovdje quia, quoniam i quod. Zove se još u literaturi faktički, činjenični ili objektivni quod. Ima još veznika s indikativom, ali za početak je ovo dovoljno. Isto tako ima i veznika uzročnih rečenica koji idu s konjunktivom, a to su quod, ovaj isti kao i gore, samo ga zovemo još i subjektivni quod. I imamo još jedan veznik cum koji ide sa konjunktivom, naziva se causale. Zašto on ima ime? Zato što zavisno složene rečenice imaju dosta tih kumova, pa onda da bi se razlikovali jedan od drugih imaju evo ovaj dodatak kako se koji zove, da bismo znali koje rečenici pripadaju. Ono što je bitno da zapamtite, da i ovaj subjektivni kvod i kum kauzale nakon sebe imaju konjunktiv kao glagolski način. I taj konjunktiv se upotrebljava prema onom pravilu koje smo učili prije par sati, a zove se consecutio temporum. Dakle, po konjunktivu koji tamo nađemo, značemo u kojem su vremensku odnosu glavna i zavisna rečenica. E sada, budući da ovdje imamo dva quod veznika, ajmo vidjeti koja je razlika. Kada nakon quod nađete indikativ kao glagolski oblik, kao glagolski način, onda pokušajte si to objasniti da je riječ o nekakvom stvarnom razlogu. Stvarnom, nekakva činjenica neka to bude. Međutim, kada nakon quod nađete konjunktiv, pokušajte si to objasniti, aha, to možda nije stvarni razlog, ali je mišljenje onoga koji je tu rečenicu napisao da bi to mogao biti razlog.
Nemojte zaboraviti da veznike uzročnih rečenica možete prevesti bilo kojim hrvatskim uzročnim veznikom, jer, zato, što, budući, da. E sad, mi u našem tekstu smo imali još jednu uzročnu rečenicu, pa evo je. Quade causa Helveti quoque reliquat Gallos virtute praecedunt, quod fere quotidianis proilis cum Germanis contendunt. Mi imamo označeno ovdje veznik quod, znači sad moramo utvrditi da li je to onaj činjenični quod ili je to onaj subjektivni quod. Po čemu ćemo to znati? Značimo po glagolu. Označila sam vam ga ovdje contendunt. Ako je on u indikativu, onda je činjenični quod. Ako je u konjunktivu, onda je subjektivni quod. Recite vi meni, da li je u indikativu ili konjunktivu contendunt? U indikativu je, tako je. Dakle, to će onda biti činjenični faktički quod. To znači da je taj razlog stvarni razlog. E sad idemo mi prevesti tu našu rečenicu. Quade causa, iz kojeg razloga? Helveti praecedunt, subjekt predikat. Helvećani nadmašuju. A koga oni nadmašuju? Reliquos Gallos. Preostale Gale. U čemu nadmašuju preostale Gale? Virtute. U vrlini. Tako je. E sada, idemo vidjeti zašto oni nadmašuju preostale Gale. Helvećani nadmašuju preostale Gale u vrlini. Quod contendunt. Zato što se bore. S kim se bore? Cum Germanis, sa Germanima. I to fere quotidianis proilis. U gotovo svakodnevnim bitkama. Tako je. Pa ajmo vidjeti, uspjeli smo mi ovo nekako prevesti, idemo vidjeti kako bi ta varijanta nekog prijevoda napisano izgledala. Iz kojeg razloga Helvećani preostale Gale nadmašuju u vrlini? Zato što gotovo svakodnevnim bitkama ili u svakodnevnim bitkama s Germanima se bore. Naradili smo se danas, pa je onda vrijeme da vidimo jesmo li mi uspjeli one ishode koje smo si na početku sata zacrtali i ostvariti. Imamo par pitanja, vi ćete na njih odgovoriti usmeno i ukoliko ne znate odgovor na neko od njih, malo se vratite na početak i prođite još jedan put ovu video lekciju. Krenimo! U koliko knjiga Cezar opisuje pohod u Galiji? Zatim, na koliko dijelova je podijeljena Galija i navedi nazive naroda koji naseljavaju ta područja. Sjetite se, time smo se bavili odmah na početku današnjeg teksta. Navedi jednu hrvatsku riječ koja dolazi od latinske riječi koja znači zakon. Kako se upotrebljava konjunktiv u nekim uzročnim rečenicama? I koji je, prema pročitanom tekstu, narod bio najhrabriji? Isto time smo se danas bavili. I još je ostalo dovoljno vremena za zadavanje domaće zadaće. Treba prevesti latinski tekst sa početka, počnite sa minim eque adeus, a završite s krajem finibus velum gerund. Ovaj QR kod koji možete skenirati ili ova poveznica koju možete prepisati u bilježnicu odvešće vas na Quizlet kartice pomoću kojeg ćete lakše prevesti ovaj tekst, naime tamo sam vam izvadila riječi. Osim toga, imamo i malu domaću zadaću, pokušajte naći 5 latinskih riječi u cijelome tekstu i njihove varijante u hrvatskom jeziku ili u nekom stranom jeziku koji vi poznajete. I za kraj imamo i jedan podsjetnik, detaljnije informacije o sadržajima koji su obrađeni u ovoj lekciji kao i primjere za vježbu možete dobiti od svojih nastavnika ili nastavnica. A ja vas lijepo pozdravljam do neke sljedeće video lekcije. Doviđenja!